i možemo govoriti o jednom petomjesečnom opterećenju bolnice sa COVID pacijentima. U ovom trenutku svaki četvrti pacijent, kako nas je izvijestio ravnatelj, u KBC-u Split je COVID bolesnik. Dakle, to je jedno iznimno veliko opterećenje za cijeli KBC i smatramo da bi putem mreže domova zdravlja trebalo organizirati centre za testiranje u kojem bi onda participirali naravno svi liječnici koji pripadaju i podliježu tom domu zdravlja. Ne, ali govorimo sad o masovnom testiranju koje sigurno bi bilo prihvatljivije na testnim centrima i da se njihov broj poveća, nego da se svi pacijenti kanaliziraju prema ordinacijama. Evo, čuli smo da 24% svih oboljelih koje se liječe u hospitalnoj bolnici su zapravo COVID pacijenti. Zbog toga bi trebali u stvari kao biti ugroženi ostali pacijenti koji trebaju liječničku skrb. Međutim, ja kao liječnik obiteljske medicine s ovog područja mogu evo odgovorno reći da naši doktori se stvarno trude i da zapravo velikim dijelom mi u svojim obiteljskim ordinacijama ne osjetimo to da je pacijentima nedostupna bolnička skrb u KBC-u zbog toga što se očito iznimno trude liječnici i drugo zdravstveno osoblje u ovoj bolnici. Ali koliko ja znam, bit će određenih punktova domova zdravlja koje će biti primjerene za testiranje brzim antigenskim testovima i to sigurno neće biti unutar ordinacija gdje do sada liječnici rade.